Zdravo, zdravo, dragi moji. Dobrodošli na moj kanal Ekstra Scena. Nadam se da ste dobro. Lijep pozdrav. Kao što znamo, danas nije običan dan. Danas je poseban dan, a svi znamo zašto. Jer je Sili Torkoglu rođen dan. Pa ćemo i ovom prilikom poželjeti puno uspjeha u daljem radu. I sve što se lijepo poželjeti može. A mi nismo jedini koji ćemo je poželjeti. Tu je i naš dragi, neodoljivi, šarmantni Margud Ibrahim Halil Ceyhan. Ceyhan, Silina jača polovina, jer bez njega i njegove čestitke ovo ne bi bilo upotpunjeno. Njegova čestitka glasi: sa ovoga sitnog trga prelijepe osobe sa kojom sam se ostvario u ovim ogromnim svjetovima. Tako mi je drago što te imam. Tvoja energija je nevjerovatna. Tvoje nasmijano lice meni čini sretnim. Sreća nikada ne blijedi. Želim ti mnogo godina i puno uspjeha. Sretan rođendan. Veliki pozdrav.